Pa prije svega želim zahvaliti građankama i građanima Republike Hrvatske koji su velikom izlaznošću pokazali da im je dosta, da drugi odlučuju umjesto njih. Odlučili su iskoristiti svoj glas i ja vjerujem da je to pokazatelj da građani žele promjene. Ipak te izlazne ankete kažu da ipak nisu odlučili glasiti u vašu korist. Ja sam poznata kao ona koja je inače protekle 4 godine komentirala baš te ankete kao zapravo nešto u što ne vjerujem. Ja ne mogu reći da imam puno povjerenja u ankete. Dobro, to su ipak izlazne ankete. Evo, dozvolite. S obzirom da i proteklih ciklusa, izbornih ciklusa, su te ankete pokazale se kao vrlo pogrešne. Sjećate se kad su ankete pokazivale jako dobre rezultate za SDP, pa se tome nije zapravo, to se nije ostvarilo. U vremenu, ali ovo su ipak izlazne radine na biralištima među građanima. Evo, ako dozvolite da odgovorim na vaše pitanje, dakle, ja osobno ne mogu reći da sam sigurna u ono što pokazuju ankete, ali sam sigurna u to da građani žele promjene, jer su to pokazali svojom upornošću, strpljivošću u sve otegotne okolnosti koje su se događale. Vi znate ono muljanje sa biračkim kutijama koje su pokazane na nekim biračkim mjestima, do neizdavanja potvrda građanima na vrijeme od strane Ministarstva unutarnjih poslova. Dakle, onaj ko nije razočarao definitivno HDZ kad je muljanje u pitanju, ali građani će Pa bilo bi žalosno da je uskraćeno i pravo glasa, dakle onda bismo svjedočili pokupu demokracije, a danas upravo zbog izlaznosti građana i zbog njihovog strpljenja i odlučnosti svjedočimo procvatu demokracije, ma kome oni dali svoj glas. Ono što je nama važno, važno je da građani kažu dosta je, mi ćemo odlučiti o tome tko će nas voditi iduće 4 godine. Jeste li zbrali?